Poštovani gledatelji, dobra večer. Gledate radosnu vijest. Bračno i obiteljsko savjetovalište Splitsko-makarske nadbiskupije proslavilo je 25. obljetnicu svoga djelovanja. Bračno i obiteljsko savjetovalište Splitsko-makarske nadbiskupije organiziralo je svečani program u povodu 25 godina djelovanja savjetovališta. Program je započeo misom u kapeli nadbiskupskog sjemeništa u Splitu koju je predvodio pastoralni vikar monsignor Nediljko Ante Ančić. U svojoj je propovjedi monsignor Ančić govorio o tome kako bračno i obiteljsko savjetovalište u našoj mjesnoj crkvi zauzima važno mjesto u pastoralu obitelji, jer je obitelj kolijevka, odnosno svetište života. Rekao sam da su danas obitelji u velikim poteškoćama i u krizi, ali želja za obitelji i za brakom ne jenjava, kaže papa, i točno je to. To sam rekao kako je čovjek tako stvoren, Bog je tako stvorio, da će muškarac ostaviti oca i majku i prionuti za svoju ženu i njih dvoje biti jedno tijelo. Obitelji su u teškoćama, u krizama, a istina je također da društvene institucije ne odgajaju obitelji za taj cjeloživotni poziv. To smo u posljednje vrijeme sve više shvatili, da je brak i obitelj također poziv za koji treba odgoj, priprema, i to temeljita priprema, jer je to cjeloživotni poziv, a te pripreme u društvu zapravo nema. Ona je prepuštena samo, odnosno crkva je samo radi, i možda nedovoljno radimo na tome i trebalo bi više raditi sa mladima. Radimo, evo, bio je program Teen Star ovdje i osposobili smo čitav niz mladih ljudi koji će kasnije kao animatori raditi sa krizmanicima i sa mladima i tumačiti im to, sve one stvari koje se tiču ljudske spolnosti, seksualnosti, polazeći sa kršćanskih stajališta. Pod utjecajem različitih ideologija dovode se u pitanje tri stupa ili bitne značajke obitelji. Da je obitelj trajno i najintimnije zajedništvo bračnih drugova i njihove djece. Da je njihov savez ljubavi, ako su ga valjano učinili, neopoziv. I da je obitelj uvijek otvorena prema životu, rađanju i odgoju djece, naglasio između ostaloga pastoralni vikar. Nakon misnoga slavlja koje je svojim pjevanjem uljepšao mješoviti zbor nadbiskupijske klasične gimnazije pod ravnanjem sestre Lidije Matijević, u prostorijama savjetovališta upriličen je susret suradnika i prijatelja savjetovališta. Mogu reći da sam ja koristila savjetovalište i moji rezultati su jako vidljivi u mom životu i u mojoj obitelji, kada sam imala jednu potrebu i tešku situaciju u mojoj obitelji, obratila sam se s punim povjerenjem i zaista sam, mogu reći, sin ljudima koji imaju neke poteškoće u obitelji, koji imaju poteškoće i u nekim drugim situacijama, da se mogu s punim povjerenjem obratiti u obiteljsko savjetovalište i svog primjera mogu kazati da će zaista dobiti pravu pomoć, stručnu pomoć. Ne samo što je, mogu ja iz svog iskustva kazati, ne samo što je to stručna pomoć, već jednostavno prijateljska pomoć. Došao sam na proslavu 25 godina savjetovališta i našao sam se ovo ljeto u jednoj neprilici, što je emotivno, sam čuo za hagioterapiju preko moje supruge i nazvao sam na telefon, bili su jako ljubazni. I javila se doktorica Strujić i dogovorili smo jedan termin i sam njen pristup, znači prema meni, sama njena ljubaznost je meni otvorilo nešto u meni, znači da se opet probudim, što se reče, i nakon par terapija, lijepog ugodnog razgovora i toga shvaćanja od profesionalnosti doktorice, jednostavno se vratilo sve što je bilo i toliko je pomoglo sa lijepim riječima, sa profesionalnošću, da eto, da stvarno zahvaljujem cijelom osoblju i njoj pogotovo i to stručnosti i to što su me primili na jedan razgovor, su shvatili moje probleme i učinili su to jako profesionalno i odgovorno. Ja im zahvaljujem i želim i dalje ovakvu radnju. Bio sam dragovoljac u Domovinskom ratu, 22 godine sa Niša, znači brani prvo svoju ulicu, što se reče, pa smo išli u Zagoru, pa onda braniš domovinu i prošao sam sve to. I sve je bilo normalno, rat je rat, prošli smo bojišta, ali nakon par godina smrću moje drage voljene osobe, odnosno moga oca,
doživio sam emotivni šok i nakon 40 dana je došlo do tih nekih emotivnih, jakih promjena. Znači čovjek nije spreman, mislim da si spreman na sve, ali to je jako teško. Onda vidi čovjek gdje se. Pozdravnu riječ nazočnjima uputio je don Tomislav Ćubelić, predstavnik Ureda za pastoral obitelji Splitsko-makarske nadbiskupije, koji je naglasio važnost pastorala i brige za obitelj, istaknuši na poseban način rad savjetovališta koje se prvo susreće s tim ranjenim obiteljima. Voditeljica bračnog i obiteljskog savjetovališta doktorica Anita Strujić-Vladanović govorila je o svrsi i ulozi savjetovališta od njegovih početaka do danas. Bilo je to davne 1993. u proljeće na poticaj našeg nadbiskupa oca Ante Jurića blagopokojnoga i pod vodstvom don Marka Ćubelića koji je tada bio ravnatelj Caritasa. Mi smo počeli u stvari više kroz jedan projekt Žena u nevolji, a cilj nam je bio da radimo sa ženama koje su namjeravale učiniti pobačaj. To je bio taj naš početak. U par godina kolegica i ja smo radili u bolnici, u savjetovalištu, kroz zdravstveno prosvjećivanje. Uspjeli smo gotovo 100-tinjak, zapravo 120 djece na neki način, evo, neću reći spasiti im život, ali pomoći zapravo da njihove majke ipak odaberu život. Tako je zapravo sve počelo. Nakon toga, za vrijeme rata, pružali smo im duhovnu, psihološku, materijalnu pomoć, a završetkom rata je savjetovalište radilo i na drugim obiteljskim problemima koji su vremenom se razvijali u našem društvu i danas ima sasvim druge i zapravo šire aspekte djelovanja. Tako da radimo pedagoško savjetovanje, pravno, psihološko, tu podrazumijevamo realitetnu terapiju, logoterapiju, zatim pružamo duhovnu pomoć, savjete obitelji u raznim krizama, pojedincima, roditeljima, djeci, mladima. Evo, znači jedno široko polje djelovanja koje je ne samo kurativno, kako bi mi rekli u medicini, nego i preventivno. A to su različite tribine, radionice, predavanja, susreti za obitelj, obilježavanja tjedna braka, dana života, dana obitelji. I evo sad ćemo sudjelovati u pripremama za treći nacionalni susret katoličkih obitelji u Solinu. I sad me to nekako raduje, drago mi je da sam dočekala evo 25 godina, iako sam u savjetovalištu oko 14 kao voditeljica, prije toga sam radila kao obiteljski liječnik. Lijepo je vidjeti da evo iza mene dolaze nove mlade snage koje će raditi i nastaviti ovo što smo započeli tijekom rata. Vjerujem da će to biti još bolje, još dalekosežnije, sveobuhvatnije jer naše obitelji su zaista u poteškoćama i treba im svestrano pomagati. Psihologinja Jelena Burazin iznijela je svoja iskustva kao dugogodišnja suradnica savjetovališta. Ja sam friško u Uredu za pastoral braka i obitelji, međutim dugo sam kao volonterka bračnog i obiteljskog savjetovališta u pastoralu braka i obitelji i kao sudionica zaručničkih tečajeva kao psihologinja. Iskustva su razno razna. Sigurno da brak i obitelj treba podržavati na sve načine i da je to velika uloga pastorala i crkve. Ja bih rekla da je to primarna uloga i često čujemo da nam je obitelj svetinja i da treba posvetiti pažnju obitelji, tako da evo mi se u uredu trudimo da se promovira obitelj, da se promovira obitelj, ljepota majčinstva, ljepota očinstva, evo osobito u ovoj pripremi za susret obitelji. Svoja iskustva rada s ranjenim obiteljima iznijela je i doktorica Marica Anđić, pedodont i prva voditeljica savjetovališta za vrijeme Domovinskog rata. Nazočnima su se još obratili voditeljica obiteljskog centra Splitsko-dalmatinske županije profesorica Maja Lipanović, doktorica Meri Matijaca, neurologinja i predsjednica HKLD-a, doktor Ante Marović. Za glazbeni ugođaj pobrinula se klapa Štorija iz Kaštel Kambelovca pod vodstvom maestra Jurice Karuze. Nadbiskupsko sjemeništa u Splitu bilo je ove godine domaćin susreta sjemeništaraca malih sjemeništa dijecezanskih i redovničkih iz Hrvatske i Bosne i Hercegovine. Na susretu se okupilo više od 100 sjemeništaraca i oko 20 njihovih odgojitelja.
Nadbiskupsko sjemenište u Splitu bilo je domaćin od 27. do 29. travnja susreta sjemeništaraca malih sjemeništa diecezanskih i redovničkih iz Hrvatske i Bosne i Hercegovine. Na susretu koji se održao pod geslom Isus ga pogleda i zavoli, okupilo se više od 100 sjemeništaraca i oko 20 njihovih odgojitelja iz Nadbiskupskog sjemeništa u Splitu, Međubiskupijskog sjemeništa iz Zagreba, Nadbiskupskog sjemeništa Zmajević iz Zadra, Nadbiskupskog sjemeništa Petar Barbarić iz Travnika, Franjevačkog sjemeništa iz Sinja, Franjevci iz Kaptola i sjemeništarci Franjevaca, Konventualaca iz Zagreba. Evo, kažite nam ukratko, kako ste vi osjetili Božji poziv i evo uputili se ovim putem? Pa dakle, u šestom razredu sam otišao na jednu misu, počeo sam ministrirati i kroz to ministriranje sam sebe zamišljao kao svećenika. U šestom razredu su također na moju župu došli i sjemeništarci, tamo su posvjedočili kako oni žive, što rade i to mi se svidjelo i odlučio sam doći u sjemeništu. Znači, ja sam svoj duhovni poziv osjetio tokom sedmog razreda osnovne škole, te sam došao u naše sjemenište na jedan vikend, to je susret za mladiće koji razmišljaju o svom duhovnom pozivu, te sam tada upoznao život u sjemeničnoj zajednici. I onda kroz neko još razmatranje, kroz osmi razred i kroz sakramen svete potvrde odlučio sam te sam došao u sjemenište. Pa ukratko, to je ide kroz djetinjstvo, kroz ministriranje i onda kad dođete u sjemenište malo dublje o tome, malo dublje to osjetite, dublje razmislite o tome i onda vidite zapravo je li to za vas ili nije. Ukratko, znači malo je to komplicirano, ali kod mene se Božji poziv rodio zapravo iz jedne psovke Boga koja se dogodila onako iznenadno i tad je Bog u toj najdubljoj sferi mene dotaknuo mene i pozvao, kasnije sam ja to tek primijetio jer se taj poziv zapravo razvijao u meni. Pa to je bilo uglavnom pred kraj osnovne škole, kad sam uglavnom sam ministrirao dugo vremena i onda sam gledao svoga župnika, kapelana kako oni rade i tako sam i ja htio oni poći tim putem i to je uglavnom to, mislim, nema šta posebno, ja sam kao i svaki ostali mladić koji je odlučio postati svećenik. A znači, bio sam u svojoj župi redovan ministrant od malih nogu, molio sam se Bogu, uvijek sam bio župnika, sebe sam zamišljao kao svećenika i došao je sedmi razred, osjetio sam taj žarki poziv kad je bilo na veliki četvrtak, meni je to jako dobro privuklo. I onaj, tako sam odlučio otići u sjemenište i eto. Program središnjega dana susreta u subotu 28. travnja započeo je procesijom iz crkve Svetoga Filipa Nerija u splitsku prvostolnicu Svetoga Dujma, gdje je euharistijsko slavlje predvodio splitsko-makarski nadbiskup monsignor Marin Barišić, predsjednik vijeća HBK za sjemeništa i duhovna zvanja. U svome uvodnome pozdravu nadbiskup je sjemeništarca upoznao s povijesnom važnošću splitske katedrale u kojoj su se odvijali važni događaji za povijest hrvatskoga naroda i crkve, poput brojnih sinoda i splitskih sabora. U tom je svjetlu susret sjemeništaraca nazvao sinodom ili saborom važnim za budućnost našega naroda i crkve. Evo, kažite nam, koliko dugo vi radite kao odgojitelj u sjemeništu, koja su vaša očekivanja i jesu li iz godine u godinu sjemeništarci bolji ili gori, ako se može to tako kazati? Evo, već zadnje dvije godine sam na čelu institucije Međubiskupijskog sjemeništa na Zagrebačkoj Šalati, koja okuplja sjemeništarce kontinentalnog dijela Hrvatske iz dvije nadbiskupije Đakova, Osječke i Zagrebačke, te nekoliko biskupija Sisačke, Varaždinske i Bjelovarsko-Križevačke. Ono što je nekako lijepo je raditi sa mladima, imati mogućnost oblikovati njihov duh, dušu, i Don Bosco kaže da je na neki način odgoj stvar srca, i evo, mi odgojitelji, svećenici, upravo putem nekako svog životnog svjedočenja pokušavamo to prenositi i na mlade ljude. Svakako da više nije tendencija velikog broja mladih koji se odlučuju na put prema Gospodinu, ali ipak ova mladost ovdje svjedoči da Bog i danas zove, da je živ, da je prisutan, i to je na neki način nada koja govori da crkva u Hrvata neće manjkati u smislu duhovnog poziva. Možete li kazati koje su ono teškoće u sjemeništu s kojima se vi suočavate, a koje su ono najljepši trenuci? Pa gledajte, sigurno da su to mladići, dakle između 13. i 18. godine života, dakle puberteta, adolescencija, vrijeme nekih previranja, razmišljanja. Sigurno da sve ono što mladi u ovim godinama doživljavaju kao problem, a to je sigurno, dakle, i alkohol, i pušenje, i mobiteli, i dakle mogućnost informacija koje su tu
za tren oka putem pametnih telefona. Sve su to izazovi s kojima se i mi susrećemo danas u Sjemeništu, ali svakako ono što je lijepo, lijepo je vidjeti mlade ljude da mole, da su zajedno, da žive jedno zajedništvo, da se može zabavljati i na drugačiji način, i to su na neki način sve, ajmo reći, radosti s kojima se susrećemo u radu sa mladim ljudima. U svojoj je propovjedi monsignor Barišić govorio o duhovnome pozivu i nasljedovanju Isusa Krista, protumačivši evanđeoski tekst o susretu Isusa i mladića, koji je obdržavao zapovjedi, ali da bi Isusa mogao slijediti, trebao je prodati svoj imutak i dati siromasima. Taj Isusov zahtjev mladića je rastužio. U tom je svjetlu nadbiskup naglasio da je mladić, iako je bio bogat, osjećao nezadovoljstvo u sebi, te je postavljao pitanje smisla života. Ovaj tekst nam govori kako čovjek nije stvoren na sliku stvari, nego na sliku Božju, i da nije dovoljno izvršavati zapovjedi da bismo kao kršćani živjeli životom punim plućima. Naš život nije u propisima i zakonu, nego u ljubavi, naglasio monsignor Barišić, te dodao. Mladić je nakon susreta s Isusom otišao tužan u drugome smjeru. Tužno je susreti se s Isusom i ne osjetiti radost u svome srcu, jer on je izvor radosti, a ne razočaranja. Mi, jeste li se do sada razočarali, jesu li se ostvarila neka vaša očekivanja u sjemenu? Pa uvijek imate neke razočaranja, to su neke poteškoće koje nalazite na putu za svećenstvo, ali tu ima i neki dobri događaja, kao na primjer ljudi koji upoznate tokom tog puta i dosta događaja na kojima budete. Kao na primjer kad smo bili kod pape u Sarajevu, to je baš poseban događaj za nas. A koje su poteškoće? Pa poteškoće, to je uglavnom škola, ili možda oni, kad gledate vanjske učenike, kako oni imaju svoju vlastitu slobodu i kako imaju svoj dom, a dok mi živimo u Sjemeništu malo polako zatvorenom i tako. To su neke poteškoće. Ali to je sloboda drugčijeg oblika. Pa da, mislim, mi smo tu iz Krista čitavo vrijeme i nikakva poteškoća nije nepremostiva. Pa jesu u potpunosti, zadovoljan sam svime i više nego što sam očekivao. Ja se isprva samo upisao u gimnaziju, ali nisam došao u Sjemenište. I tokom ovih godinu dana, kako sam upoznao njih i život u Sjemeništu, odlučio sam se da doći, ja, svidjelo mi se, dobro je sad dosta. Nikad nisam požalio što sam u Sjemeništu. Sjemenište je jedna zajednica gdje se uistinu živi onako bratski, iz ljubavi, u prijateljstvu, i stvarno kogod dođe neće se razočarati. Pa ima i dobrih strana i loših, ali ove loše ne mogu nadomjestiti dobre strane. A možemo reći pola-pola, ali više su se ostvarili očekivanja. Pa znate kako, ja sam zapravo, nisam dolazio s nekim očekivanjima, ali smatram da uvijek mora doći ta na početku faza razočaranja i tek onda kasnije kreće onaj pravi život u zajednici, u Sjemeništu i u školi. Što vam je ono najljepše, što ono najteže u Sjemeništu? Pa najljepše je to zajedništvo, a ove neke poteškoće koje nailaze rješavamo u hodu zajedno s Kristom. Pa najljepše od svega je to zajedništvo koje imamo mi Sjemeništarci, a najteža stvar, pa ne bi mogao naći najtežu stvar. Škola je teška, ali bratstvo i jedinstvo, i to je, ide uz to i uz Krista. A teško je, bez obitelji i tako te stvari, malo škola. A najljepše, tu si uvijek uz Krista, svaki dan misa, molitva. Najljepše mi je to što uvijek imam nekoga kraj sebe, a najteže je, ne znam što bih rekao, najteže se priviknuti živjeti s drugima i priviknuti na druge, na to da nisi sam i na te neke stvari, zapravo da si se odvojio od obitelji i da moraš sam funkcionirati u nekim drugim stvarima. Imate braće, sestara? Imam jednog polubrata, ali sam većinom živio sam sa roditeljima. Nadbiskup je pozvao sjemeništarce da dopuste Isusu da se nastani u njihovome srcu, kako bi ga mogli hrabro i radosno, odlučno i dosljedno nasljedovati. Te ih je potaknuo na zahvalnost svim Elijima. Eli je pomogao Samuelu odazvati se Božjeme pozivu. Dakle, njihovim duhovnicima, odgojiteljima, roditeljima koji ih hrabre i prate na njihovome putu odaziva duhovnome pozivu. Gdje se vidite u budućnosti? Pa ako Bog da, upisati KBF i jednog dana postati svećenik. Pa trenutno sam treći razred, poslije četvrtog razreda planiram upisati Katolički bogoslovni fakultet kao bogoslov. Pa isto razmišljam o tome da budem frater sad. Drži neku župu, tako. Pa svakako se sad, ja nikad ne gledam na neku dalju budućnost, nego uvijek tu nešto malo bliže. Svakako se sad u 8. mjesecu vidim u novicijatu na Trsatu, i a evo dalje šta Bog da. Pa ako Bog da, kao svećenik budući, fratar. A zašto fratar?
Pa Franjevačka karizma, župa i tako, sviđa mi se. Pa u budućnosti, pošto sam 4. razred, iduće godine idem na bogoslovje, polako idem, nastavljam dalje. A vidim se kao svećenik. Sjemeništarci i odgojitelji su na stepenicama ispred katedrale napravili promo video za 3. nacionalni susret hrvatskih katoličkih obitelji koji će se održati 15. i 16. rujna u Splitu i Solinu. Vidimo se u Solinu! Nakon mise upriličeno je predstavljanje pojedinih sjemeništa u Velikoj dvorani nadbiskupskog sjemeništa u Splitu. U popodnevnom dijelu programa priređen je sportsko-rekreacijski dio, potom euharistijsko klanjanje te zajedničko druženje uz pjesmu i program iznenađenja na dvorištu sjemeništa. Zadnjega dana susreta u nedjelju pojedina sjemeništa sudjelovala su na misnim slavljima u župama grada Splita i Sinja. Nadamo se da će njihovo svjedočenje potaknuti i druge mladiće da se odazovu Božjem pozivu na duhovno zvanje, te da će ovaj susret ohrabriti naše sjemeništarce da nastave ići putem kojim su krenuli kako bi sutra bili dobri svećenici u službi crkvi i našem narodu. Preporučamo vam 2 knjige. Verbum je objavio roman Katedrala Jorya Karla Hismansa. Ovo je književno remek djelo umjetnička odiseja kroz povijest, simbolizam i estetiku slikarstva, kiparstva, književnosti, crkvene glazbe, boja, kamenja, cvijeća, pedagogije i slično. Osim toga, ovaj se Hismanov roman na poseban način proslavio raspravljanjem o postanku i povijesti gotike sve do njezina pada, šarenim orisom velike procesije i ustoličenja biskupa, te nadasve detaljnim tumačenjima i opisima veličanstvenog spomenika Šarske katedrale. Kršćanska sadašnjost objavila je knjigu Antona Štrukelja Život iz punine vjere. Knjiga slovenskog teologa donosi iscrpan, pregledan i jasan prikaz cjelokupne teologije staleža švicarskog teologa Hansa Urca von Baltazara, te će čitatelja upoznati s njegovim središnjim temama golemog teološkog opusa, kao što su trinitarna teologija, kristologija, mariologija, eklezijologija. Naime, upravo teologija staleža uvodi u središte Baltazarove teologije, a to je ljubav. Međunarodni znanstveni skup Utjecaj pape Ivana Pavla II. Na osamostaljenje Hrvatske države održat će se 4. svibnja s početkom u 9 sati u Velikoj dvorani Centralnog bogoslovnog sjemeništa u Splitu u organizaciji Konzulata Republike Hrvatske u Krakovu, Sveučilišta u Splitu, Katoličkog bogoslovnog fakulteta Sveučilišta u Splitu, Hrvatskog katoličkog sveučilišta u Zagrebu i Papinskog sveučilišta Ivan Pavao II. U Krakovu. Na skupu će sudjelovati eminentni znanstvenici iz Hrvatske i inozemstva. Sudamija Fest 2018. revijalni festival u čast Svetoga Dujma, zaštitnika grada Splita i Splitsko-makarske nadbiskupije, bit će upriličen u subotu 5. svibnja u 21 sat na peristilu ispred katedrale Svetoga Dujma. Na festivalu nastupaju brojni naši sastavi, a gošća večeri je Meri Cetinić. Ulaz je slobodan. Splitsko-makarska nadbiskupija, grad Split i župa uznesenja Blažene Djevice Marije za proslavu Svetoga Dujma, zaštitnika grada Splita, priprema se devetnicom, koja se u Splitskoj prvostolnici svečano slavi bogatim sadržajem, pjevanom misom u 19 sati i koncertima sakralne glazbe u 20 sati. U nedjelju 6. svibnja u 18 sati u katedrali je otvaranje moćnika zaštitnika Svetoga Dujma, nakon čega slijedi svečana večernja s prigodnom meditacijom. U ponedjeljak 7. svibnja na svetkovinu Svetoga Dujma u 10 sati tradicionalna je procesija od katedrale do prigodnog oltara na Splitskoj rivi. Svečano misno slavlje predvodi šibenski biskup Tomislav Rogić. Poštovani gledatelji, bilo je to sve za večeras. Do sljedećega utorka u isto vrijeme. Lijep pozdrav!